Tako je, mi od početka to tvrdimo, dakle, poštujući naravno našu integriranost u Europsku uniju, u Euroatlantske asocijacije. Jasno je ovdje da se radi o sukobu divova, apsolutno kontra onom stavu i premijera hrvatske vlade, gospodina Plenkovića, kada je Ukrajini rekao da će u slučaju napada Rusija doživjeti odlučan odgovor Hrvatske. Vidimo da tog odlučnog odgovora nema, vidimo izjave čelnika američke administracije kako govore da im ne pada na pamet rat sa Rusijom i da neće tamo slati svoje vojnike. Dakle, jedna situacija jako slična onoj našoj iz 90-ih godina. Za razliku od nas, Ukrajina bar ima simpatije zapada, pa ne mora očekivati sankcije na naoružavanje, da pače čak i pomoć u tom smislu, ali da će netko ići u rat sa Rusima na teritoriju Ukrajine, nažalost ili na sreću, zavisi o putu gledanja, to se neće dogoditi. Apsolutno u ovom jednom sukobu svjetskih vodećih sila ili velesila, jedna Hrvatska mora gledati svoj interes, respektirajući ta savezništva, ali zveckati oružjem u tom srazmjeru snaga gdje ste vi jedna mala nacija od 4 miliona stanovnika i upetljavati se u sukob sa nuklearnim velesilama je apsolutno nešto što nije u interesu hrvatske politike, nije u interesu hrvatskog naroda. U interesu nam je mir, stabilnost, razvoj naše države, razvoj našeg društva, dobri odnosi sa svima, nipošto, dakle, slati hrvatsku mladost na strana bojišta, tamo da ginu. Naravno, kažem, iskustvo ratne kirurgije, iskustvo iz Domovinskog rata u vidu pomoći Republici Ukrajini, ukrajinskom narodu, da, ali ulaziti u sukobe koji svoja izvorišta imaju na jednoj višoj razini, unatoč dobroj volji, unatoč osjećaju za pravdu, mislim da je hrvatski narod previše puta u svojoj povijesti dao se zavesti i odvući na neke strane frontove, gubio svoju vitalnu snagu i mislim da je vrijeme da vodimo brigu o svojim granicama i o hrvatskim građanima unutar naših teritorija.